Češka prijestolnica donijela je sreću dubrovačkim plesačima i plesačicama. Europsko prvenstvo u stepu održano je proteklog vikenda u Pragu. Voditeljica i koreografkinja Linda Valjaro ne skriva zadovoljstvo rezultatima, među kojima se svakako ističu 3 srebrne i 4 brončane medalje. Natjecanje je bilo dosta veliko. Naime, ta evropska natjecanja su prije u stepu bila manja nego svjetska. Međutim, evo, ovo natjecanje je bilo ogromno. U svim kategorijama se plesilo i četvrtfinale, i polufinale, i finale. Tako da, evo, iz te perspektive smo sretni što smo uspjeli doći doma sa takvim divnim rezultatima u tako jakoj konkurenciji. U kategoriji junior 1 mlada Iva Kanostrevac osvojila je 3. mjesto u kategoriji duo, a srebrom se okitila u čak 2 kategorije. Jako smo zadovoljni svi jer nije bilo lako, jer smo puno trenirali i bilo je naravno i naporno jer smo i putovali jako puno, ali ne žalimo se jer smo osvojili puno toga. Andreja Barišić natjecala se u čak 5 kategorija, osvojila je brončanu medalju solo nastupu u dječjoj kategoriji i 2 srebrne u maloj grupi i formaciji. Pa ovo je meni bio prvi put na Europskom prvenstvu. Bila sam već par godina idem na sveukupno na natjecanjima, ali ovo svakako nešto novo, zato što se natječe puno i država i nismo sami i baš je konkurencija žestoka. Tako da ono, teško se natjecati protiv svih njih, ali onda kad vidim ovakve uspjehe, ono, baš sam sretna. No i za svakog uspjeha stoji jako puno treninga. Pa imali smo treninge, ja bih rekla svaki dan skoro, po 2-3 sata, zato što se stvarno pripremamo više od godinu dana za jedno natjecanje i onda kad se kvalificiramo još je jaču si treninzi i ono, stvarno, kako se dalje kvalificiramo to je teže i napornije, ali svi to želimo i svi to volimo, tako da nam nije problem. Prošle godine svjetsko prvenstvo u stepu održalo se u Zagrebu, a ove će se ponovno vratiti u njemački grad Rizu. Na toj su pozornici dubrovački plesači već osvajali odličja, a za pretpostaviti je kako će to ponoviti i ove godine, ukoliko im financijske mogućnosti to dozvole. Na svjetsko prvenstvo u Njemačkoj smo se kvalificirali u svim kategorijama sa više koreografije, tako da evo, imali smo jako puno natjecanja u kratkom razdoblju ove godine, pa se nadamo da će financijski roditelji uspjeti pokriti troškove za svjetsko prvenstvo, jer bi šteta da djeca koje su ovako kvalitete i koje su sad osvojili ovako odlična na evropskom prvenstvu ostaju doma iz financijskih razloga. Da su svjetski već su odavno dokazali, no plesači stepenđeza čini se ne planiraju stati, a prema svemu sudeći, samo nebo im je granica.